Možete samo ovako ime, prezime i funkcija danas? Nije još vrijeme. Ja sam Mile Mrvalj, predsjednik humanitarne udruge Fajter za pomoć beskućnicima. Evo ovdje smo da obilježimo svjetski dan borbe protiv beskućnicima. Dakle, beskućništvo postaje sve veći i veći problem u Hrvatskoj. Iz godine u godinu je sve veći i veći broj beskućnika. Nastavim i na ovaj način senzibilizirati javnost o tom problemu beskućništva i ekstremnog siromaštva. Dakle, ono što je interesantno za Hrvatsku, da je preko 80% hrvatskih beskućnika ekonomske prirode, dakle gubitkom posla ili kreditom ili jamstvom ili represivnim financijskim zakonima ljudi preko noći ostaju na ulici. I onda su ti ljudi potpuno obespravljeni i postoje dvije vrste beskućnika. Jedna vrsta beskućnika to su oni koji su u sustavu, koji imaju osobne iskaznice i koji imaju pravo na zajamčenu socijalnu naknadu, minimalnu socijalnu naknadu, a ima i veliki broj beskućnika, pogotovo u Zagrebu, iz ruralnih onih područja koji nemaju riješeno pitanje dokumenata, osobnih dokumenata, i onda ti ljudi nemaju nikakva prava, jer kad nemaš osobnu, nemaš pravo ni na socijalnu pomoć, ni na zdravstvenu zaštitu, ni pravo glasa.